A u drugoj sezoni najgledanijeg kulinarskog šou programa pale su i prve suze nakon ispadanja Andrije Rajčevića. Po čemu će pamtiti učešće u MasterChefu Srbije, zbog čega tvrdi da je za samo 4 dana naučio mnogo toga, ne samo o kuvanju, nego i o životu. Naš gost je Andrija Rajčević. Dobro jutro, ti želim dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Pa čula sam da su suze lile neke devojke, ne samo ove u MasterChefu, nego i u publici. Pa da, na sve strane. Valjda sam otvoren. Pa da, javljaju se devojke. Ja pokušam da budem fin prema svima, pošto imam devojku, tako da... Onda nemoj mnogo da budeš fin. Neću preterano, da. To se tumači na ko zna kakve načine. Sjajan si momak, zaista, i zanimljiva je tvoja biografija. Amaterski se baviš glumom, maraton trčiš, IT konsultanci, jel tako, u jednoj firmi. Ozbiljno si i obrazovan. Tako da neka lepa priča je vezana za tebe, a ti si tu lepu priču i uneo u MasterChef i pokazao si se dobro, zato su veljno i mnogi otpatili što si izašao. Pa da, Šta je problem? Vanilice? Pa vanilice, ne znam. Pitajte Branka Filipa. Hoću, rado. Ali da, svakako prednost što sam ispao prvi je ta što nisam pokazao svoje negativne osobine, mane. Koje su ti to negativne... Pa si nas poštedeo toga? Ne znam stvarno ko zna šta bi sve izašlo iz mene da sam nastavio da budem u šovu, ali svakako da je to dosta stresan šov pre svega i da izvuče svašta iz ljudi. Ja kažem i u prvoj sezoni, evo i sada, dok kuvaš, pa neko da ti stoji u kuhinji tvojoj, onako za vratom, pa da ti govoriš šta gde kako, osjećao bi se neprijatno. Ovde je zaista nervoza, to se vidi i po vama. Da, jeste. Nervoza je sve prisutna. Ja sam bio tamo 4-5 dana u kući i konstantno je nervoza tu, bilo da sam se tek probudio ili da idem da spavam ili da kuvam ili da jedem ili da pričam s nekim. Meni ovde sedi Branko Kisić i čeka me. Tako da baš je stresno, ali taj pozitivan stres. Ja sam 4-5 dana razmišljao samo o kuvanju. Recimo, je li Branko sišao sa tog ramena posle ispadanja ili je tu i dalje negdje? Sišao je, sanjao sam njega i Filipa par puta još. Da, ali sad sam se, pročistio sam se. Oslobodio si se. Da ti kažem, ja i dan danas sanjam kao nisam položila posljednji ispit na Filološkom fakultetu, a jesam, hvala Bogu, još davnih dana, i to me negdje proganja, tebe će očigledno nešto drugo. Pa da, nadam se da sam završio s tim. Dobro, šalimo se malo. Sjajna je bila atmosfera, sjajni su i momci iz žirija, Coka ih je prošli put hvalila i rekla da su lepi na jedan poseban način. Šta si ti naučio iz svega ovoga? Rekao si da si srećan što si naučio mnogo toga u životu i neki način komunikacije drugi. Pa da, što se tiče kuvanja, od sudija sam naučio da je stvarno moguće produbiti tu veštinu kuvanja i tu kreativnost i kombinovanje svih tih ukusa. Mi ovako odemo u restoran i možda ne obraćamo toliko pažnje šta je sve ukombinovano tu i napravljeno i doneto pred nas. Samo ocenimo ukus i to je to, ali nečiji um je to sve stvorio ni iz čega praktično. Tako da je to umetnost više nego posao, ja bih rekao. A što se tiče života, upoznao sam dosta raznih ljudi u MasterChefu, što takmičara, što ljudi koji su iza kamera, snimatelji i ljudi u produkciji, pa i novinarke koje su nas intervjuisale. Ali stvarno spoj 18 ljudi različitih karaktera, različitih usmerenja što se tiče obrazovanja, profila, odlično smo se sklopili i stvarno ja sam imao 5 dana nezaboravnih u toj kući. Kako mi drago da to čujem. Ja uvijek kažem da muškarac kad dobro kuva, bolje kuva od svake žene. Ja mislim da to zaista onako zdušno i sa srcem radite. Znate da budete i kreativni. Ko bolje kuva, ti ili tvoja devojka? Ko češće kuva? Pa ja češće kuvam. Aha, divno. Ali to je zato što ja volim stvari u svoje ruke da uzmem. Ona mi je jednom pravila palačinke od raženog brašna i nisam se dobro proveo, tako da sam od tada ja uzeo stvari u svoje ruke. Drage dame, to je recept. Napravite palačinke od raženog brašna i onda muškarac kreće da bude glavni kuvar. Da, slobodne se. Dobra ideja, probat ću to. Dobar savjet, da. Dobro. Šta želiš drugim takmičarima? Imaš i svoje favorite? Je li ovo dobro iskustvo? Preporučuješ svakom učešću u MasterChefu? Svakom, apsolutno svakom preporučujem. Nije vam potrebno puno znanja da uđete u takmičenje i jako bi bilo dobro da ste spremali malo slatkog, malo slanog, malo strane kuhinje, malo domaće, ali bitno je da imate želju za napredovanjem i za usavršavanjem i za avanturom, pre svega, pošto je MasterChef jedna avantura. Sveukupna, u svakom smislu. Lepo, hvala ti najljepše i na ovom gostovanju. Hvala ti što si onako očarao mnoge u MasterChefu. Pratit ćemo šta se bude dalje dešavalo. Biće i tih nekih finalnih emisija, pa ćemo sve zajedno ugostiti. Biće svakako zanimljivo.